Više djece primljeno u KBC Osijek s ozljedom Testisa zbog TikTok izazova. Ah da taj TikTok. Da vidimo o kojem je to retardiranom izazovu ovaj put riječ. Iako nema službene potvrde niti to djeca žele priznati, navodno su zadobili ozljede igrajući izazov na TikToku Hit him in the balls challenge, udari ga u testise, piše spomenuti portal. Iako se torzija testisa može pojaviti spontano, ona se događa i nakon ozljeda. Liječnici ističu da je najvažnije odmah se javiti u bolnicu. Isusa ti Boga, kakvi bolesnici. Ja ne znam nikoga u svome životu koji bi se htio namjerno udariti u jaja. Ne treba ih ni tretirati kada su ovako mutavi, bit će čak i bolje jer se neće moći razmnožavati. Palicom pretukao bivšu curu i njezinog novog dečka. Igor, 49, je proglašen krivim i osuđen jer je drvenom palicom pretukao bivšu curu i njezinog novog dečka ispred dućana, piše Danica. Prema presudi, on je lani u listopadu oko 19.40 u ulici Dragutina Domjanića ispred trgovine u Karlovcu, na naročito drzak i bezobrazan način remetio javni red i mir. Bez ikakvog povoda i razloga palicom po leđima udario je mladića D i svoju bivšu djevojku M, uslijed čega im je nanio lake tjelesne ozljede. Dakle, na naročito drzak i bezobrazan način remetio je javni red i mir, zaključila je prekršajna sutkinja. Lik je za ovo dobio 1150 kuna. To je to, nema društveno korisnog rada niti zatvora niti ičega jer je ovo tehnički samo prekršaj jer je remećenje javnog reda i mira. Ovaj čovjek ima jako dobre odvjetnike. Ovo treba uvrstiti u turističku atrakciju, za 150 eura možeš prebiti dvije osobe. Jebeno. U stanu u Zagrebu pronađeno tijelo muškarca, a policija kaže da je smrt sumnjiva. Jutros je u Zagrebu u 9.30 u Švarkovoj ulici pronađeno tijelo muškarca, priopćila je policijska uprava Zagrebačka danas poslije podne. Na tijelu su vidljive ozljede koje upućuju na sumnjivu smrt, objavila je policija. U tijeku je policijski očevid. 54-godišnja Tatjana, silovao me ruski vojnik. Brojna izvješća pokazala su da je Rusija koristila seksualno nasilje kao ratno oružje i namjernu vojnu strategiju, potvrdili su istražitelji Ujedinjenih naroda. Čak su prenijeli tvrdnje da su ruski vojnici sa sobom nosili Viagru. Unatoč tome, ruske su vlasti odbacile optužbe za ratne zločine u Ukrajini. U dva tjedna provedena u Hersonu tim iz Kijeva dokumentirao je 6 optužbi za seksualno zlostavljanje. Pravi broj je, kažu, gotovo sigurno puno veći. Jedna od žrtava je 56-godišnja Tatjana. Hodajući po razbijenom staklu, uvela je novinare u bratovu kuću gdje su joj dva ruska vojnika, kako kaže, upala kroz vrata 26. kolovoza. Hodali su po tim sobama. Jedan je ostao ondje, a drugi, koji me silovao, ušao je ovamo. Ušao je, prošetao se malo po sobi i ovdje na ovom mjestu počeo me pipkati, priča Tatjana. Rekla sam mu, ne, ne, nisam u godinama da ti mogu nešto dati, traži mlađe djevojke. Pribio ju je uz ormar, kaže, i poderao joj odjeću. Plakala sam, molila ga da prestane, ali bez uspjeha. Jedina misao koju sam imala bila je, ostati živa, rekla je. Wall Street oštro pao nakon poruka predsjednika Feda. Na Wall Streetu su u srijedu cijene dionica oštro pale, nakon što je američka središnja banka još jednom agresivno povećala kamatne stope, a njezin predsjednik Jerome Powell poručio da će kamate dosegnuti više razine nego što se prije očekivalo. Dow Jones oslabio je 1,55%, na 32.147 bodova, dok je S&P 500 potonuo 2,50%, na 3.759 bodova, a Nasdaq indeks 3,36%, na 10.524 boda. Čelnici Feda povećali su jučer, četvrtu sjednicu zaredom, ključne kamatne stope za agresivnih 0,75% bodova, u raspon od 3,75 do 4%, najvišu razinu od početka 2008. godine. Tako brzo zaoštravanje monetarne politike ne pamti se od početka 1980-ih godina, kada je inflacija bila isto toliko visoka kao sada. Novo povećanje kamata se na tržištu očekivalo, kao i poruka iz priopćenja Središnje banke da bi se u buduće tempo povećanja cijene novca mogao usporiti. Hvala Bogu da sam ja prestao trgovati dionicama i prebacio se na Forex.
Ova recesija je jebeno smiješna. Kao da postoji neki čovjek koji se samo zajebava s tim brojevima kada god hoće i kako god hoće. Kliknuli na link u mailu i dali podatke, prevareni za više od milijun kuna. Rekao sam prije par desetaka videa, pazite se ovoga. No, također sam rekao kako mislim da većina ljudi zna za ovo. Očito sam u krivu, jer milijun kuna ne može doći od jedne ili dvije osobe. Samo se iskreno nadam kako su ovo stariji ljudi koji su prevareni, jer ako su mlađi onda je već dosta u kurcu. Uglavnom, primjer ovakvog maila bi bio ovakvo nešto. Nakon uključivanja hrvatske kune u europski tečajni mehanizam ERM i u srpnju 2020. godine kao faze koja je prethodila najavi uvođenja eura s planiranim datumom 1. siječnja 2023. godine. U ime banke smo započeli s pripremnim aktivnostima za konverziju nacionalne valute u euro. Molimo da ažurirate novu verziju aplikacije s imenom banke preko koje posluje oštećeni subjekt, sukladno uputama koje se nalaze na linku ispod, zlonamjerni link. S tim ćete uspješno ažurirati neophodne korake za nesmetan rad mobilne aplikacije i prilagoditi je ERM i tečajnom mehanizmu. Tako da ako vidite ovakav mail ili nekakav sličan tome, nikada ne klikajte na link. Kada malo bolje razmislim, nikada kada dobijete mail od nepoznate osobe ne klikajte na link.